Šum fontane, kratki rukavi, šetnja, kavica. Ovo je samo dijelić atmosfere posljednjeg radnog dana u Slavonskom Brodu. Topao i sunčan dan mnogi građani iskoristili su za šetnju gradom. Da je u najboljim godinama pokazao nam je bračni par Abramović, kojem svakodnevna tjelesna aktivnost nije nikakva nepoznanica. Mi se evo svaki dan šetamo, bez obzira na vrijeme, mi smo navikli na rad, kroz sport, kroz poslove, tako da i dalje šetamo. Super, evo jučer smo išli biciklom na polo i tako, i nekad bicikl, nekad pješke i uživamo. I najmlađi Brođani su uživali u ovom prelijepom danu. Ja sam jedva dočekala da izađem iz kuće, pošto sam bila sa djetetom u bolnici, tako da je super. Ja uživam na ovim temperaturama. Sam da ostane ovako, bit će super. A kako provoditi slobodno vrijeme sad? Pa s djetetom u šetni, stalno smo negdje vani i tako. Danas je u cijeloj zemlji bilo vruće, ponegdje se živa penjala i do 31 stupnja. Naš grad je pak malo bolje prošao na ugodnih 27 Celzija. Dobre se temperature, nisi nije još toliko vruć, tako da je u redu. Jel provodite nekako drugačije slobodno vrijeme kad je lijepo vrijeme? Pa, kod kuće, najviše u kući se zadržamo, a bit će i na more, ćemo otići malo kad budu ovi sad blagdani i tako, malo ćemo pobjeći. U bašti, na biciklu, na kupanju. Super, podnosim, šetam se većinom, pijem vodu i to je to. Mislim, ređim 10 km pješke i to je to. Nema ništa ti, u zdravom tijelu, zdrav duh. Stara poslovica koja nikada neće zastarjeti, kao ni vedri, sunčani duh Slavonskog Broda.